tužite banke. Savjet je koji je udruga Franak uputila svim korisnicima kredita u švicarskim francima, a koji su prisustvovali današnjoj tribini organiziranoj na Trsatu. Svatko od njih treba pronaći odvjetnika i tužiti banku i dobiti svoj novac. Da će dobiti novac, to je garantirano ukoliko nisu napravili konverziju. Nažalost, moramo reći da još uvijek nismo sigurni za ljude koji su konvertirali kredite da će i oni dobiti obeštećenja, ali ja vjerujem da hoće. Sveukupan broj osoba s kreditima u švicarskim francima je 125.000, a od njih čak 70.000 tužbi mogu pristupiti odmah. To će učiniti i Katarina Turković-Gulin. Suprug i ja podigli smo stambeni kredit 2007. godine za 50 kvadrata stana. Taj kredit je bio uvjetovan od strane banke da bude u švicarskim francima. Nismo bili kreditno sposobni prema tvrdnji banke za neke druge kredite. Suprug i ja se svakako spremamo podignuti tužbu, već je sve pripremljeno i idemo riješiti taj problem na legalan način kako nam to sud dozvoljava. Banke moraju svim korisnicima kredita u švicarskim francima vratiti novac. Odlučeno je pravomoćnom presudom Visokog trgovačkog suda iz srpnja ove godine. Banke u biti trebaju vratiti dužnicima kompletnu preplaćenu kamatu, znači svu onu kamatu koju su povećavali nakon one početno ugovorene kamate, i moraju vratiti svu onu razliku tečaja u odnosu na početni tečaj kad je kredit isplaćen. To je veliki iznos novca u svakom kreditu. Jedna od opcija, naglašavaju u udruzi, je i da se ugovor proglasi ništetnim. U tom bi slučaju banka bila obvezna dužniku vratiti sav novac uplaćen od početka otplate kredita.